Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Predsjednik vlade Andrej Plenković presjedao je jučer sastankom vlade sa županima te predstavnicima udruge gradova i Hrvatske zajednice općina u Slavonskom Brodu. Iako su glavne teme sastanka bile izmjena poreznih propisa, sustav upravljanja u kriznim situacijama te upravljanje nekretninama i pokretninama u vlasništvu Republike Hrvatske, u uvodu sastanka premijer se osvrnuo i na druge teme. Riječ je o analizi trenutne situacije u Hrvatskoj koja je, kako je istaknuo, jedan od razloga zbog kojih je upravo nova godina pogodan trenutak za nastavak porezne reforme. Hrvatska je u plusu do sada 10,7 milijardi eura u smislu iznosa uplaćenih novaca i onoga što smo iskoristili kao dodanu vrijednost načela solidarnosti. U međuvremenu su u potpunosti konzumirana sredstva iz Europskog fonda solidarnosti za obnovu od potresa, i to i zagrebačkog potresa, alokacija od 683 miliona eura. Mi smo kroz projekt Slavoniju do sada uložili 2,65 milijarde eura, za projekt Sjever je projekata vrijednih 2 milijarde eura i također iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti pokazujemo se da ispunjavamo sve kriterije koje smo sami zadali. Hrvatski Crveni križ ove godine obilježava 70 godina organiziranja i provođenja akcija dobrovoljnog darivanja krvi. Povodom jučerašnjeg Svjetskog dana darivatelja krvi, Gradsko društvo Crvenog križa Slavonski Brod nagradilo je najmlađe darivatelje. Prilika je to bila za zahvalu srednjoškolcima koji su se odvažili na ovaj humani čin, no i za istaknuti važnost dobrovoljnog darivanja krvi te pozvati mlade da se priključe akcijama. 70 godina je dobrovoljno davanje krvi u Republici Hrvatskoj ove godine. Krenulo je u Sisku 53. A evo, sve više mladih ljudi koji zapravo odlaze iz našeg grada i iz naših općina, a mi smo htjeli dati do znanja koliko je krv važna i koliko je važno da redovito dati tu krv. Ovim činom davanja krvi svi naši mladi, posebno srednjoškolci iz naših srednjih škola Slavonskog Broda, dobili su danas jedan mali poklončić uz zahvalnost Brodsko-posavskoj županiji za pomoć za ovu aktivnost. I evo, danas smo htjeli reći uz Svjetski dan dobrovoljnog davanja krvi hvala za vaš humani čin. U 71. godini života, nakon duge i teške bolesti, napustio nas je Jerko Zovak, osnivač Udruge za promicanje lokalne uprave i samouprave Plus te nekadašnji glavni urednik SB Plus portala. Rođen je u Vrbanji 1952. godine, a u Njemačkoj je radio do 1975. Bio je dobrovoljac Domovinskog rata te politički aktivan. Od 2010. godine osnovao je Udrugu Plus te pokrenuo rad portala SB Plus, na kojem je pisao do svojih posljednjih dana. Tijekom života objavio je i 9 knjiga, i to najčešće na teme rata 90-ih te gospodarstva i politike. Škola nogometa Željeznica organizirala je svoj tradicionalni 10. ljetni kup Slavonskog Broda koji se kroz 5 dana igrao za 5 kategorija na terenima stadiona Stanko Vlajnić Dida. Nastupili su pred Limačići, Palimačići, Limači te stariji i mlađi pioniri, dok su na ovom turniru nastupili igrači s područja 3 države. Tako su osim iz Hrvatske na turniru nastupile ekipe iz Mađarske, Bosne i Hercegovine te Slovačke, koji već 3. godinu za redom dolaze na ovaj turnir. Tako je svaki dan igrala jedna kategorija, dok je ukupno bilo 67 ekipa koje su osim iz Hrvatske došle i iz Mađarske, Bosne i Hercegovine te Slovačke. Cijeli turnir prošao u najboljem redu, dok su po kategorijama najbolji bili Osijek, Batrina, Marsonija, Đakovo i domaći Željezničar u kategoriji mlađih pionira. Ja bih stvarno volio da taj memorial Mario Soldan ponovo oživi, jer to se igralo, znači svi prvoligaši su bili na ovom stadionu. Dokaz koliko je turnir Mario Soldan bio jak je taj što je i čak naš reprezentativac današnji Mateo Kovačić igrao vamo u Slavonskom Brodu na ovim travnjacima. Do kraja dana očekuje nas djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu naoblaku, vjetar slab do umjeren sjeveroistočni, najviša dnevna temperatura od 20 do 25 Celzijevih stupnjeva.
Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.